Dakle, odgovornost, evo to ćemo pitanje postaviti našem sljedećem gostu, a to je dr. Anto Mikić, glavni urednik portala Bitno.net. Hvaljen Isusi Marija i dobro nam došli. Navike, hvala vama i na pozivu i pozdrav svim vašim ciljenim gledateljicama i gledateljima. Raspravljamo o tome koliko smo zapravo, vraćamo li se zapravo na staro u ovim trenucima kada još nismo niti isplivali iz ove krize, već smo se počeli baviti nekim ideološkim raspravama u smislu neradne nedjelje, trebali to uopće biti nedjelja, može li to biti neki drugi dan u tjednu i kome to toliko znači da bude utorak, srijeda ili nedjelja. I ovim mislima da ako se može ići na svete mise, da onda se može ići na rock koncerte, pa u čemu je problem, u čemu je razlika. Kako vi doživljavate ove naše, da tako kažemo, stare nove rasprave? Pa meni se, dakle meni je tu sve jasno, čini mi se barem. Možda baš malo prebahato zvučat. Mi se kao portal uopće ovom temom nismo htjeli baviti ovih dana, od dakle zadnja 2-3 dana kako je ta tema otvorena. Zato što smo procijenili da je riječ o čistoj predizbornoj temi. Dakle, i tema neradne nedjelje i tema navodne povlaštenosti crkve u ovoj korona krizi i ovim mjerama su tipične predizborne teme koje su otvorene zbog jedinog razloga, a to je homogenizacije biračkog tijela oko vlastite političke opcije i motiviranje tih da na skore izbore izađu. Jer jedna i druga tema su otvorene isključivo u kontekstu predizborne kampanje. I meni je, dakle, u toliko, naravno da tema nedjelje, neradne nedjelje ima i svoje vjerske komponente, ali ona u ovom trenutku uopće nije otvorena kao takvo pitanje, nego isključivo kao čisto političko, čak i ispod čisto političko, kao čisto predizborno pitanje. I zbog toga se nismo u to htjeli upuštati. A sad ću još dodatno pokušati obrazložiti zašto to tako smatram. Ponajprije, pokazuje ankete da se HDZ-u pomalo vraća rejting, da pomalo raste njegov rejting na krilima uspjeha u nošenju s ovom korona krizom. Dakle, ljudi doživljavaju da se sadašnja vladajuća stranka dosta dobro s time nosila, brojke pokazuju da smo dosta uspješni kao zemlja u odnosu na neku konkurenciju i na neko okruženje. I dakle, taj uspjeh HDZ-a, nazovimo ga tako, je rastao na krilima uspjeha nacionalnog, dakle, ovog stožera za civilne zaštite. I oporba je procijenila da u ovom trenutku treba narušiti povjerenje nacionalnog stožera i na taj način zadati jedan politički udarac HDZ-u. Od trenutka kad se počelo razgovarati o izborima, taj nacionalni stožer postaje nekompetentan, politički motiviran, stranački obojen. Evo recimo, odluka da se krenući od ove druge koju ste spomenuli, od toga da se i u crkvi olakšaju, odnosno omekšaju neke mjere, a dok se drugdje navodno ne omekšavaju. Pa danas su već olakšane neke mjere u ovoj zemlji, otvorene su knjižnice, otvoreni su neki dućani koji su izvan. Dakle, već su se neke mjere omekšale, u crkvama mi misa za narod još uvijek nemamo. Mi već 6 tjedana nemamo misa za narod. U najsvetijem trenutku crkvene godine. Dakle, završetak korizme, vazdanovo trodnevlje i Uskrs. O kakvoj to povlaštenosti u odnosu na bilo koga drugoga u ovoj zemlji možemo uopće razgovarati kad je crkva u pitanju? Još uvijek uopće ne znamo pod kojim uvjetima ćemo, ako ćemo za tjedan dana moći ići na misu, odnosno za 5 dana. Mi još uvijek ne znamo hoće li to biti 10, 15, 20 ljudi, hoće li crkva uopće moći kvalitetno otvoriti svoja vrata. I uopće, kažem, ne znam što nas čeka, ali vjernici žele na misu, svećenici žele omogućiti vjernicima da dođu na misu. Nisam baš primijetio da kazališta žele otvoriti svoja vrata ili da neki rock pjevači žele napraviti koncert po mjerama po kojima bi mu na koncert moglo doći 35 ljudi. Dakle, jer bi u takvom kontekstu taj koncert bio potpuno neisplativ. On bi više koštao nego što bi se od ulaznica moglo uprihoditi. Crkva naravno ne gleda na taj prihodovnu stranu, nego gleda isključivo na duhovnu potrebu zajedništva i sakramenata sa svojim vjernicima. Sad kad smo kod ove neradne nedjelje, govorili smo malo što vjernici za početak trebaju prestati biti naivni. Evo. I trebaju se prestati hvatati na ovakve utice
sad bi što vjernici trebali hvaliti HDZ što je navodno omogućio slobodan dan nedjeljom. Ne, nije ga omogućio. Ovo je odluka, privremena odluka Nacionalnog stožera za civilnu zaštitu. To je odluka donesena, ako ćemo i vjerovati oporbi, ispod žita. I mislim da vjernici ne bi trebali biti zadovoljni s nekakvim mrvicama koje im se bacaju sa stola. Vjernici bi trebali zahtijevati da se o ovom pitanju ozbiljno razgovara i donese ozbiljna odluka u Hrvatskom saboru. A ako smo već u kontekstu predizborne kampanje, trebali očekivati od svojih političkih predstavnika da im jasno obrazlože hoće li taj zakon o trgovini nedjeljom nakon izbora, ako već do izbora neće biti donesen, hoće li biti donesen, u kakvom obliku, i to neka onda postane predmet natjecanja unutar političke arene. A vjernici, ako im je to pitanje značajno, će tu odluku, odnosno odluku o tome kome će dati svoj glas, donijeti u skladu s tim kako se pojedine političke opcije odnose prema tom pitanju. Pogledajte, mi već 20 godina i više od 20 godina ja pratim ovu temu u našem javnom prostoru, a što o toj temi nije izgovoreno? Sve smo čuli. I da, dakle, se može raditi i bez te nedjelje s otvorenim shopping centrima kao što se radi u nekim zapadnim zemljama, i da su prije svega žrtve žene, majke, obitelji, njihov obiteljski život, i da je žrtva dijelom i njihov vjerski život, da, jer mnogi od njih su u nemogućnosti otići na misu toga dana. Pa zašto i to otvoreno ne reći? Ali koliko se s ovim pitanjem loptalo između ljevice i desnice, meni se čini da je nekomu uistinu stalo da to pitanje ostane i dalje otvoreno, da se njime i dalje može loptati, jer je to pitanje očito jedno od onih koje služi homogenizaciji političkog biračkog tijela. Ono što i mislim smo... da vjernici na to ne trebaju jednostavno više pristajati. Vjernici trebaju od političara tražiti odgovorne odluke, ne odluke ispod žita, ne neko loptanje, nego izvolite nam kao odraslim, odgovornim ljudima reći kako i kad kanite riješiti taj problem. Ali znači, doktore Mikiću, da zapravo ovo je samo jedna podvala od naših političara. Zar ne bi portal Bitno i drugi katolički mediji trebali zapravo odgovoriti istom mjerom na ovakve podvale? Jer na neki način, kako se priprema izbori, zar nije to pokušaj još jedanput da se iza ideologije nađemo, a to je zapravo iskorištavanje i vjere i vjernika i naših vrijednosti? Da. Što se tiče teme neradne nedjelje, njom se naravno portal Bitno do sad puno puta bavio u zadnjih godina koliko taj portal postoji. Što se tiče predizborne kampanje, i njima se portal Bitno dakako bavio, ali ne na način da netko baci udicu na društvenim mrežama oko neke teme koju na jedan površan i neozbiljan način želi plasirati u hrvatski javni prostor. Mi ćemo toj temi pristupiti ozbiljno i mi ćemo o toj temi postavljati ozbiljna pitanja svojim sugovornicima i svojim ćemo čitateljima htjeti ozbiljno predstaviti što o toj temi uistinu misle jedni i drugi, i ne samo misle, nego što o toj temi napokon kane poduzeti. Tako da, bit će za to vremena. Još ne znamo niti točno kad su izbori. Ako će biti, ako će biti početkom srpnja, kao što se sad najavljuje, imat ćemo još vremena i za ozbiljno razmatranje i toga kako je sadašnja vladajuća stranka i koalicija pristupila ovom i nekim drugim za vjernike važnim pitanjima, i postavit ćemo im zasigurno ozbiljna pitanja s tim u vezi, kao što ćemo naravno i oporbi postaviti ozbiljna pitanja. Dakle, kane li oni vjernike, kao recimo na ovom tu pitanju navodne povlaštenosti crkve, doživljavati kao ljude kojima fali, dakle koji su nezreli ili koji su neodrasli. Jer mislim da bi vjernici uistinu u ovome društvu trebali početi tražiti da ih se počne uzimati ozbiljno. Ono što smo također... Kod konteksta manjega zla ili manjega zla, ne manje ili veće zlo, nego ljudi trebaju birati u skladu sa svojom savješću. Ono što smo svakako htjeli pitati vezano za ovu temu, spomenuli ste odmah, ne treba se loviti na svaku udicu, pogotovo ne na ovakav način. Upravo to je tema o kojoj smo htjeli razgovarati. Na koji način, dakle, se s jedne strane zalagati za svoja prava, za svoje mišljenje, za vrijednosti koje živimo, s druge strane ne ulaziti u ideološke bojeve mi međusobno unutar društva?
Pa mislim da bez ideoloških bojeva društvo ne može postojati. I trebamo se naviknuti na pluralizam i na supostojanje različitih ideoloških pozicija. One nisu nužno negativne. Nužno je da pripadnici, odnosno zagovornici različitih ideoloških pozicija, one svoje partnere, suparnike, ne doživljavaju kao neprijatelje, ne doživljavaju kao ljude koji su manje vrijedni i koji su manje zreli od njih, da ih se predstavlja kao nekakve srednjovjekovne mračnjake, ukoliko su pripadnici, recimo, ili zagovornici tradicionalnog pogleda na život. Dakle, mi jednostavno trebamo s jedne strane da biti svjesni različitosti, a s druge strane trebamo naučiti kako i unutar tih različitosti možemo dogovoriti neke stvari oko kojih se možemo složiti. Pa pazite, pa gledano čisto izvana, pa neradne nedjelje za ljude koji za to dodatno nisu plaćeni, ne dobivaju slobodan dan, pa to je socijaldemokratska tema broj jedan, ili bi barem trebala biti u nekom normalnom društvu i u nekoj normalnoj sredini. I mislim da bi se sa socijaldemokratima od strane konzervativaca o tome moglo ozbiljno porazgovarati. Pa na kraju krajeva, tu temu je, to se danas vrlo rijetko spominje, otvorio ponajprije sindikat trgovine još tamo krajem 90-ih godina. To mu ima skoro već 25 godina. Dakle, sindikat koji je zadužen a sindikati su uvijek bili bliži zapravo lijevoj opciji nego li desnoj. I ako oslobodimo ovu temu nekakvih trenutačnih ideoloških naboja, pa to je tema oko koje bi se ljevica i desnica u ovoj zemlji uistinu mogle dogovoriti. E sad, kako postići to oslobođenje tih ideoloških naboja? Na koji način? Evo, vidjeli smo kroz ovu krizu, već smo spomenuli više puta, činilo nam se da se držimo zajedno. Neki kažu da je to i najvjerojatnije, naravno, više iz straha. Bilo bi lijepo da je to više iz ljubavi. Ali čim ta stega posustaje, mi se vraćamo u boj. Da, samo trebamo vidjeti gdje se taj boj vodi. I mislim da ne trebamo površno i prebrzo zaključivati da se taj boj rasplamsava zadnjih dana samo zato što vidimo na društvenim mrežama da neki ljudi s jedne ili s druge strane o tome vode raspravu. Prvo, ja mislim da mi zapravo navikli smo se pomalo promatrati stvarnost i svijet oko sebe samo kroz prizmu medijskih očala. Ali postoji svijet i izvan onoga kako nam se predstavlja na društvenim mrežama i kako nam se predstavlja u medijima. U mom svijetu u kojem ja trenutno živim, moja obitelj se drži skupa. Susjedi su na raspolaganju jedni drugima za bilo kakvu pomoć koja bi im eventualno trebala, za donijeti hranu, za pomoć starijima, članovima društva. Meni se čini da, gledano iz moje perspektive, kad ugasim medije, ova kriza jest doprinijela da se ljudi ponovno okrenu jedni prema drugima. I pogledajte kako su zapravo, ako malo maknemo medijske očale, kako su zapravo, ova kriza nas je dovela ponovno da otkrivamo vrijednost obitelji, svoje uže sredine u kojoj živimo, svog kvarta, svoje zgrade, svog naselja i na kraju svoje zemlje. Dakle, mi trenutno živimo u svojim obiteljima manje više zatvoreni veći dio dana i više se ne uzdamo ni u Ujedinjene narode, ni u nekakvu Evropsku uniju toliko, ni u nekakve globalne organizacije, nego su ponovno oči Njemaca uprte prema Angeli Merkel, a oči Hrvata prema vlastitoj vladi. I evo, gledamo već pomalo imamo li u Slavoniji obrađene zemlje ili nemamo. Dakle, neke se promjene ipak događaju. Mnoge magle se pomalo, čini mi se, ipak dižu. Sunce ih je malo učinilo providnijima. Tako da mi ipak, čini mi se, postajemo svjesniji zbog ove krize bitnih tema, bitnog okruženja i bitnih stvarnosti. Ne naslanjamo se više toliko na taj svoj mi smo građani svijeta, nego ipak postajemo svjesni svog konkretnog identiteta. A promatrati svijet samo kroz medijske očale nas neminovno vodi u iskrivljenu sliku tog svijeta. Ja ne bih rekao da smo mi posvađaniji sad unatrag zadnja tri dana u odnosu na ono što smo bili prije, samo prije dva ili tri tjedna. Nismo, isto smo posvađani, ljevica, desnica, naprednjaci, konzervativci.
Samo što je u medijima, odnosno zbog ove korona krize, ta je rasprava pomalo bila jenjala. I sad, kako se približava predizborna kampanja, kako vjere pomalo opuštaju, mi ponovno vidimo tu raspravu u medijima. Tu se nije ništa bitno promijenilo, samo je bilo malo potisnuto. Ali mislim da se ljudi kao takvi ipak pomalo mijenjaju i da je ova kriza na njih u ovom egzistencijalnom, identitetskom smislu ipak pomalo djeluje. I da ljudi počinju budućnost tražiti ne više u nekim maglovitim asocijacijama kojima često ne znamo niti koji ih točno vodi, niti po kojim točno kriterijima, nego počinje ona stara svak se uzda u se i u svoje kljuse. Mm-hmm. Čini mi se da ponovno dolazimo na te pozicije, što naravno ne isključuje niti solidarnost, niti potrebu pomoći onima kojima stvarno možemo pomoći, ali se ta pomoć više ne svodi na ono, malo ću se našaliti s onim kako se misice zalažu za mir u svijetu, ne? Dakle, to je nekako zalaganje koje te ni na što ne obvezuje i koje ovako lijepo zvuči. Mi se pomalo vraćamo na konkretna zalaganja i konkretne pomoći koje jedni drugima i ljudima oko sebe možemo pružiti i ja tome svakodnevno svjedočim i pružamo. Drago mi je na ovom vašem pozitivizmu i odlično je da ste ga evo za kraj ove emisije unijeli i ovdje u ovu raspravu. I ovo što ste rekli, da, trebamo više biti svjesni sebe, svojih mogućnosti i svega onoga što možemo učiniti jedni za druge i jedni s drugima, a pritom ne dopustiti upravo to da nas drugi, da tako kažem, nam bacaju udice na taj način da nas oni opisuju na svoj način i takve prezentiraju zapravo nama samima i da mi nasjedamo na tu sliku. Pa da, ali za početak mi moramo prvo pokazati da mi držimo do sebe, do svog dostojanstva, da ne damo jednostavno da nas se tretira kao malu djecu jer mi to više nismo. Niti u demokratskom smislu više nismo mala djeca, imamo već 30 godina iskustva demokracije. Bilo je to dovoljno da prozremo, čini mi se barem mnogi od nas, da prozremo sve te sitne igrice koje se u ovoj zemlji igraju i da se okrenemo tomu da od politike tražimo ozbiljan pristup, ozbiljno rješenje ozbiljnih problema i ozbiljan pristup ovako ozbiljnim temama. Dakle, kao što je primjerice neradna nedjelja ili bilo što drugo. Jednostavno, koliko mi budemo više držali do sebe, mislim da će i političari početi prepoznavati da će s nama morati razgovarati na ipak malo ozbiljniji način. Hvala vam najljepša na vašem javljanju i sudjelovanju u emisiji Izdvojeno. Hvala vama na pozivu. Svako vam dobro.